dionici, najvažniji dionici cijelog sportskog sektora, dakle od krovnih sportskih udruženja do sportskih saveza, županijskih sportskih zajednica, predstavnika županija, svih sportskih saveza, imamo negdje otprilike 50-ak ljudi, dakle svi najvažniji partneri koje imamo, s kojima surađujemo, s kojima radimo i kažem, ponovit ću još jedan put, jako mi je bitno naravno predstaviti se, dati nekakav okvir otprilike u kojem smjeru i što ćemo raditi na razini vlade, što smo planirali, jer naravno da smo sport i ugradili u program vlade za sljedeće 4 godine, ali kažem, jednako bitno je čuti konkretne prijedloge svih dionika i da vidimo što mi još dodatno možemo napraviti kao dodatni iskorak, naravno osim samog financiranja, ali nije sve samo u financiranju, mada i u tom smislu ćemo napraviti jedan veliki iskorak, dakle fokusirat ćemo se maksimalno na dane ulaganja u lokalnu sportsku infrastrukturu, naravno velika međunarodna sportska natjecanja, ali snažan fokus na razvoj sporta djece i mladih do 18 godina kroz financiranja, kroz županijske sportske zajednice, također nacionalne sportske stipendije, građevine, sportske građevine nacionalnog interesa kao što su Poljudi Maksimir, koji nam je cilj da što prije realiziramo i naravno i da pogledamo još koje su najvažnije inicijative koje dolaze s terena, dakle od ovih ljudi koji su najvažniji, koji najmjerodavniji, koji nam mogu dati vrlo jasnu sliku što možemo zajedno još uvijek dodatno napraviti.